Dobar dan, poštovani gledatelji, pred vama je dnevnik Osječke televizije u kojem između ostalog donosimo... Sjećanjem na poginule suborce zgaženog Crvenog Fiću i osnutak brigade, osječki branitelji obilježili svoj dan. Ministar Tološić otvorio obnovljenu ulicu doktora Franje Tuđmana u Duboševici u općini Draž. Rekonstrukcija koštala više od 5 milijuna kuna. Agonija mještana duga 17 godina konačno se bliži kraju. Plin još ove godine stiže u općinu Erdut. U poslijepodnevnim satima 27. lipnja 1991. tenk Jugoslavenske narodne armije pregazio je na križanju današnje Trpimirove i Vukovarske ulice Crvenog Fiću Osječanina Branka Breškića, koji je Fiću ostavio nasred prometnice u znak otpora protiv velikosrpske agresije. Isti dan održani su prosvjedi pred Bijelom vojarnom, u kojima je ranjeno nekoliko prosvjednika, pa je već tada postalo jasno kako će se sloboda morati izboriti krvlju. Dan kasnije osnovana je 106. brigada Hrvatske vojske, a taj 28. lipnja danas se slavi i kao Dan osječkih branitelja. Sve je započelo točno na ovome mjestu. U večernjim satima tog 27. lipnja 1991. Branko Breškić je svog Crvenog Fiću ispriječio tenkovima Jugoslavenske narodne armije. Iako je Fićo ubrzo završio pod gusjenicama moćnog T-55, bio je to svojevrstan početak otpora velikosrpskoj agresiji u gradu Osijeku. Sigurno da je onaj Crveni Fićo, on pokazuje snagu hrvatskog čovjeka, domoljublje i vjeru u svoju državu. U vjeru u dragog Boga koji je to dao, tu ljubav, emocije svakom čovjeku onoga vremena za opstojnost i postojanje Hrvatske države. Svi zajedno, kao hrvatski branitelji, hrvatski narod, možemo biti ponosni. Mnogi ni dan danas ne znaju koji je bio pravi povod izlaska tenkova JNA na Osječke ulice, a razlog se krije u događaju koji se zbio ranije tog dana, 20 km južno od Osijeka. Jer je tada bio napad na mjesto Laslavu i moram to istaknuti da je specijalna jedinica policije, čiji sam bio pripadnik, odbila taj napad i potjerala je te neprijateljske snage čak iz mjesta Palače. I u znak odmazde, mislim da se to mora već znati, u znak odmazde su tenkovi izašli na Osječke ulice. No gaženje Crvenog Fića nije bio posljednji incident tog 27. lipnja 1991. I ono što se cijelo vrijeme zaboravlja, a to je da je u večernjim satima, kada su građani prosvjedovali zbog toga, zbog te, da kažemo, uništavanja imovine naših građana i ugrožavanja njihove sigurnosti, prosvjedovalo se pred vojarnom, tada je iz vojarne otvorena vatra na građane, na mirne prosvjednike, tada je više ljudi ranjeno, hvala Bogu, niko nije poginio i to možemo smatrati zločinom protiv civilnog stanovništva, no nažalost do dan danas ništa niko nije odgovarao. Tada je postalo potpuno jasno kako će se sloboda morati izboriti krvlju. Već idućeg dana, 28. lipnja, u Osijeku je osnovana 106. a u Valpovu 107. brigada Hrvatske vojske. Pa danas taj datum slavimo kao Dan osječkih branitelja, Dan 106. brigade HV-a te Dan hrvatskog dragovoljca Osječko-Baranjske županije. 28. je dignuta brigada u jačini dvije bojne da bi se postepeno osvajanjem vojarni i dobivanjem oružja oformila na nekih 5-6 tisuća. Ukupno je prošlo 12 tisuća ljudi kroz brigadu tijekom svih ovih godina. Od brigade su nastale mnoge druge postrojbe. Popunjavali smo treću, policiju i sve ostale postrojbe. Znači bili smo rasadnik kadra i vojnika. Brigada je nakon obrane Osijeka prošla gotovo sva ratišta u Hrvatskoj, što je uzelo svoj danak u vidu 174 poginula, preko 850 ranjenih i jednog branitelja koji se i dan danas vodi među nestalima. Ovo su najvažniji dani u povijesti Domovinskog rata za grad Osijek, od Crvenog Fića do osnivanja brigade i evo zaista sa radošću i s ponosom obilježavamo te dane. Grad Osijek maksimalno sudjeluje u organizaciji svih ovih manifestacija i sa tim razlogom smo danas ovdje u ovom mimohodu polaganju vijenaca. Ali isto tako moramo odati poštovanje onim ljudima koji su se u to vrijeme usudili stati pred tu ogromnu silu koja je bila, neki pričaju treća, neki četvrta sila Europe, ali ti mladi ljudi, oni su imali hrabrost, imali su srce, imali su ljubav prema svojoj domovini, svom narodu i nisu prezreli ni od čega.
Naselje Duboševica u općini Draž poprima jednu novu i moderniju vizuru. Potpredsjednik vlade Republike Hrvatske i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić svečano je otvorio rekonstruiranu ulicu doktora Franje Tuđmana u tom naselju. Obnovljene su kolničke trake, kolni prilazi do svih kuća, sređena je oborinska odvodnja, ulica je uređena i hortikulturom, novom rasvjetom, te su postavljene klupe i ostala komunalna oprema, a za kompletnu rekonstrukciju utrošeno je više od 5 milijuna kuna. Nešto manje od godinu dana trajala je rekonstrukcija ove ulice u Duboševici, točnije ulice doktora Franje Tuđmana, no vrijedilo je jer se izgled ove ulice sada poprilično ističe u tom naselju s oko 800 stanovnika, a ono poprima novu i moderniju vizuru. Obnovljena je kompletno kolničke trake, kolni prilazi do svih kuća u ovoj ulici. Što je najvažnije, zacjevljena je, odnosno oborinska odvodnja je uređena, znači više nema oborinskih kanala koji su često puta bili leglo komaraca i svega na ovim prostorima. Znači to je sada zacjevljeno, uređena je hortikultura, travne površine, zelene ozelenjavanje. Uređeni su trotoari i s jedne i s druge strane novoasfaltirani rubnjaci. Postavljena je i nova rasvjeta, ali i klupe za sugrađane. Obnova je financirana iz mjere 7 programa ruralnog razvoja Republike Hrvatske sa 4,8 milijuna kuna, a općina Draž sudjelovala je s još oko 400 tisuća kuna. Rekonstruiranu je ulicu danas otvorio potpredsjednik vlade Republike Hrvatske i ministar poljoprivrede Tomislav Tolušić, koji ističe kako je u Osječko-baranjskoj županiji kroz program ruralnog razvoja uloženo 1,5 milijuna kuna. Od onih direktnih stvari vezanih za poljoprivrednike, znači izgradnja novih farmi, staklenika, plastenika, nabava mehanizacije, sustavi navodnjavanja koje gradimo, osiguranje, nabava, znači dodjela donacija za male poljoprivrednike, za mlade poljoprivrednike, do ovih stvari koje su indirektno vezani za ruralni prostor, za ruralno stanovništvo, znači nove ceste, novi vrtići, novi vodovodi, društveni domovi, to sve financira Ministarstvo poljoprivrede iz programa ruralnog razvoja. Napominje i kako je u Osječko-baranjskoj županiji najviše prijava za projekte ovakve prirode, a takav se trend treba i nastaviti. Mislim da bi bilo dobro da Hrvatskoj što duže treba kohezijski fond, bez obzira na dobre ekonomske rezultate, jer naravno treba puno vremena da se mi izjednačimo sa ajmo reći, najrazvijenijim europskim državama, i činjenica je da nema ovih novaca iz fondova Europske unije, da li u koheziji, da li u ruralnom razvoju, da li u pomorstvu i ribarstvu, bilo bi puno teže. Ajmo biti realni u svemu tome. Da te investicije prije svega stvaraju preduvjet za nešto što se tek treba dogoditi. Budimo iskreni, bez komunalne infrastrukture, društvene infrastrukture, cesta, ulica, rasvjeta, nema razvoja. No naravno, Slavonija tek u biti hvata priključka za onim što su već neki učinili. Ništa se ne mijenja tijekom noći, napominju, ali se preduvjeti moraju stvoriti kako bi potencijalni investitori pokazali interes. Ovaj primjer ovdje u Duboševici možda najbolje govori tome. Neko će reći, pa što će u jednom malom selu koji ima 300 stanovnika investicija od 6 milijuna kuna. Ja mislim da je svako mjesto na području naše županije zaslužilo stvoriti komunalne preduvjete da se ovdje može ostati. Ovo je, ja bih rekao, potentno mjesto. Ako gledamo u povijest, Duboševica je nekad imala skoro 2000 stanovnika. U općini Draž nakon ovog velikog projekta nastavljaju dalje. Trenutno rade na projektu komunalnog pristaništa za čamce i manje brodove na Dunavu u Batini. Tako da na neki način zaokružimo i tu turističku ponudu, a i potrebe samog stanovništva, odnosno ljudi iz cijele Osječko-baranjske županije koji imaju svoja plovila na Dunavu, koja trenutno nisu baš regulirana, vežu se svagdje i tako dalje. Na ovaj način to bi bilo nešto kao i Osječka zimska luka, malo modernije. Vidjet ćete, doista jedan lijep, vrijedan projekat, isto negdje oko 5 milijuna kuna. Ono što se trebalo dogoditi još 2002. godine, gotovo 3000 kućanstava u općini Erdut čeka do dana današnjeg. A radi se o distribuciji plina do 4 naselja općine, do čega nikada nije došlo jer je tadašnji koncesionar završio u stečaju, a mreža ostala nedovršena. Ove godine agoniji i dugo je čak 17 godina, konačno bi trebao doći kraj. Jer ovoga je prije podneva Županija Osječko-baranjska potpisala ugovor s prvim plinarskim društvom o dodjeljivanju koncesije na 50 godina, a koncesionar se obvezao do kraja godine omogućiti kućanstvima u općini Erdut priključenje na plinsku mrežu.
Život u općini Erdut sa svakim danom postaje sve kvalitetniji i ugodniji. Općina ima što za ponuditi i u turističkom smislu, no postoji nešto što, ne svojom krivnjom, već 17 godina ne može ponuditi svojim mještanima, a to je opskrba kućanstava plinom. Postupak davanja koncesije plina na području općine Erdut započeo je još 2002. godine. Sukladno tadašnjem zakonu o komunalnom gospodarstvu, općina Erdut je dodijelila koncesiju tvrtke Emanita. 2008. godine tvrtka Emanita je ušla u probleme i općina Erdut je raskinula ugovor sa općinom Erdut. Iste te godine pokrenut je stečaj nad tvrtkom Emanita. Što je gotovo 3000 kućanstava na području općine ostavilo bez ikakve mogućnosti priključenja na plinsku mrežu. U međuvremenu je nadležnost izdavanja koncesije s jedinica lokalne prebačena na jedinice regionalne samouprave, pa je 2018. godine Županija Osječko-Baranjska osnovala stručno povjerenstvo koje se uhvatilo u koštac s problemom. Stručno povjerenstvo je izradilo studiju opravdanosti davanja koncesije koja je pokazala opravdanost davanja koncesije i to na period od 50 godina. Utvrđena je vrijednost koncesije koja iznosi okvirno oko 41 milijun i 400 tisuća kuna i pokrenuta je sama postupak davanja koncesije, odabrana je tvrtka Prvo plinarsko društvo i danas smo zaključili ugovor sa ovim koncesionarom. Mi smo se obvezali osposobiti mrežu kompletnu. Treba uzeti u obzir da tamo nije bilo plina i mreža nikad nije bila u funkciji, 17 godina znači. To je bio zahtjevan posao, trebalo je to osposobiti, dovesti u ispravno stanje. Mi smo istestirali mrežu, 3 naselja, od sveukupno 4 smo osposobili, doveli u odlično stanje. Ostaje još naselje Aljmaš koje ćemo do kraja ove godine, negdje krajem 9. mjeseca osposobiti i pustiti sve u rad. Iz PPD-a nam potvrđuju kako je interes među mještanima općine Erdut za priključenje na plinsku mrežu prilično velik, a s distribucijom bi se trebalo započeti još ove godine. 17 godina duga agonija svih onih koji žive na području općine Erdut, koji su se nadali plinu kao energentu i najjeftinijem i na ekološki najprihvatljivijem. Evo, punih 17 godina su čekali da se taj problem riješi. Susreću, evo, danas je to riješeno i općina Erdut, to jest mještani općine Erdut mogu očekivati već od ove zime da se mogu priključiti na plin i koristiti taj plin. Od svega koristi neće imati samo mještani općine Erdut, već i Županija Osječko-Baranjska, koja ima zakonsko pravo na 1,5% prihoda koji će ostvariti koncesionar. U ovom konkretnom slučaju radi se o oko 600 tisuća kuna. U osječkom poduzetničkom inkubatoru BIOS otvoren je rekonstruirani i najmoderniji opremljeni hardverski laboratorij kao rezultat upravo završenog gotovo dvogodišnjeg međunarodnog projekta, čija je vrijednost veća od 6 milijuna kuna. Laboratorij je opremljen 3D skenerom i 3D printerima te uređajem za lasersko rezanje i graviranje, koji će biti na usluzi ne samo stanarima BIOS-a, već i drugim zainteresiranim poduzetnicima. Na iskazanu potrebu svojih stanara za modernim, trodimenzionalnim uređajima, vodstvo osječkog BIOS-a prije više od 2 godine apliciralo je i dobilo međunarodni projekt pod nazivom Rekonstrukcija i opremanje hardverskog laboratorija. Vrijednost projekta je 6 milijuna kuna, projekt je u potpunosti financiran od strane EU-a, odnosno Ministarstva gospodarstva. Projekt je trajao 21 mjesec, za vrijeme trajanja projekta smo, to možemo reći da je to bio brownfield projekt. Opremili smo i uredili smo C objekt poduzetničkog inkubatora BIOS veličine 600 kvadrata. U tom objektu smo uredili jedan prostor koji će služiti kao hardverski laboratorij, koji je već opremljen najmodernijom opremom, znači od 3D printera, CNC strojeva pa do malih alata i mjernih uređaja. Partner u projektu koji je započeo još 1. listopada 2017. godine i provedenog u proteklih 21 mjesec bio je grad Osijek, a suradnici na projektu bili su Centar za poduzetništvo Osijek, Ferit te Županijska razvojna agencija Osječko-baranjske županije. Da projekt nije tako mal kad gledajući sami iznos sredstava, 6 i nešto miliona, 5 miliona bespovratno, ali kad gledamo da nije bio su sustavu LPDV-a, onda možemo reći da je kompletan iznos, odnosno kompletan projekt sufinanciran u 100% iznosu. Ono što je meni izuzetno drago, a to je da jednostavno svi stanari BIOS-a i oni koji čekaju na red pokazuju intenciju i želju da se BIOS i dalje
razvija, da stvara nove sadržaje i da im omogući poslovanje prije nego što jednog dana izađu samostalno na tržište. Novi harvardski laboratorij osječkog BIOS-a opremljen je između ostalog 3D skenerom, zatim s 3 komada 3D printera te uređajem za lasersko rezanje i graviranje. Trenutno imamo, što se tiče samog hardverskog laboratorija, tamo postoje 3D printera, znači u nekakvoj njegovoj punoj funkcionalnosti taj prostor može koristiti nekakvih 10 ljudi. Sad zavisi za šta im treba. Ako im treba CNC stroj, oni praktički izrade prototip u nekakvom programskom rješenju i puste taj CNC stroj da ga odrađuje, tako i sa 3D printerom. Dok se, što se alata tiče, imamo 3 radna mjesta na kojima mogu koristiti razne alate i razne mjerne uređaje koje ima. Hardverski laboratorij namijenjen je stanarima BIOS-a, ali i svim drugim zainteresiranim malim i srednjim poduzetnicima koji se bave inovacijama i razvojem tehnološke opreme uređaja, ali prije upotrebe svi će morati proći odgovarajuću stručnu edukaciju. Da smo pripremili zajednički u suradnji sa BIOS-om i projektnu dokumentaciju za nadogradnju objekta A i B. I evo ono što nas čeka i što pratimo, otvaranje bilo kakve mogućnosti za povlačenje sredstava iz fondova Europske unije za nadogradnju barem jednog od dva objekta, to nam je cilj iz razloga što imamo niz, znači, tvrtki koje se javljaju i koje su praktički u redu, a imaju izrazitu želju, znači, doći raditi i započeti svoje poslovanje u BIOS-u kao poduzetničkom inkubatoru i nositelju, ja bih rekao, malih startup tvrtki, ne samo u Osijeku, nego i u okolici. U organizaciji međunarodnog udruženja Dunav Soja, koje okuplja više od 300 partnera iz 25 zemalja Europe, po drugi puta u Hrvatskoj, a po prvi puta u Osijeku, održan je Dunav Soja Dan polja održive proizvodnje soje. Ovom su se prigodom okupili brojni proizvođači, oplemenjivači soje, kao i njihovi partneri iz cijele regije, kojima je između ostalih i Poljoprivredni institut Osijek, kao suorganizator, predstavio svoj bogati sortiment te mahunarke. Poljoprivredni institut Osijek na više od 140 godina dugoj tradiciji uzgajanja i oplemenjivanja ratarskih kultura, kao jedan od najrelevantnijih suorganizatora, uključio se u ovu manifestaciju Dunav Soja Dan polja održive proizvodnje soje. Zadnjih godina proizvodnja soje je organizirana na oko 80.000 hektara, a institut cijelo to vrijeme, pa evo i u ovim godinama povećane proizvodnje i unatoč tržišnoj konkurenciji, i dalje drži primat što se tiče površina pod sojom. Dakle, gotovo 3/4 ukupnih površina pod sojom u Republici Hrvatskoj je pod sortimentom soje Poljoprivrednog instituta Osijek. Program Međunarodnog dana soje obuhvatio je predstavljanje sortimenta domaćih i inozemnih oplemenjivačkih institucija, zatim tretmane za suzbijanje korova te primjenu folijarnih gnojiva u održivoj proizvodnji soje. Dunav Soja Dani polja su, volimo da kažemo, mjesto susreta znanja i najboljih praksi u održivoj proizvodnji soje koje su preporučeni u regionu, ali i u Europi od strane Međunarodnog Dunav Soja udruženja. Ove godine Dane polja smo organizovali zajedno sa Poljoprivrednim institutom iz Osijeka, kompanijom Orhem i Jara kao glavnim partnerima i u saradnji sa preko 20 partnera vodećih semenskih kuća, proizvođača sredstava za zaštitu soje, đubriva, odnosno gnojiva mikroinokulanata, želimo da prikažemo najbolje prakse i najnovije rješenja u najnovije tehnologije u proizvodnji soje. Poljoprivredni institut Osijek kao javni znanstveni institut u području oplemenjivanja i sjemenarstva soje, dakle, ima najveću, najznačajniju ključnu ulogu u unapređenju proizvodnje soje i proširenju soje kako na horizontalnoj, tako i na vertikalnoj razini. Ono po čemu je Poljoprivredni institut Osijek prepoznat, to je visoko kvalitetni sortiment soje. Dakle, s jedne strane po agronomskim vrijednostima, a to je visoki stabilni urod zrna, visoka kvaliteta zrna s obzirom na sadržaj bjelančevina i ulja i visoka tolerantnost našeg sortimenta na abiotske i dijelom na biotske stresove. Međunarodni podaci o kvaliteti soje sve više pozivaju na oprez,
jer ekološki uzgojevači sve teže odolijevaju pred agresivnim naletima genetski modificirane hrane i njihovim proizvođačima. Prošle godine u Evropi proizvedeno je preko 600.000 tona soje po Dunav Soja standardu kvaliteta. Ove godine se očekuje još veće potražnje i nov porast količina, što je izuzetna šansa za proizvođače soje u našem regionu da upravo kroz Dunav Soja sertifikaciju omoguće plasman soje kako na domaćim, tako i stranim tržištima. Jer soja iz našeg regiona je izuzetno atraktivna i tražena na evropskom tržištu, gde znamo da dominira brazilska soja koja je u najvećoj meri genetski modifikovana. Istraživanje, razvoj, inovacije, kontinuirano informiranje i podizanje razine znanja imaju ključnu ulogu u unapređenju proizvodnje visoko kvalitetne i zdravstveno ispravne hrane, u ovom slučaju razvoj sirovine soje koja nije genetski modificirana za stvaranje finalnih proizvoda koji nisu genetski modificirani, a sve isto tako sa ciljem da kao proizvodnja ima što manji štetni utjecaj na okoliš. Udruženje Dunav Soja intenziviralo je suradnju s resornim Hrvatskim ministarstvom poljoprivrede oko zaštite našeg domaćeg tržišta po pitanju uvoza soje, odnosno sprječavanja uvoza genetski modificirane soje i hrane uopće. Istaknuti mladi članovi Osječkog atletskog kluba Slavonija Žito ostvarili su vrlo zapažene rezultate na pojedinačnom atletskom juniorskom prvenstvu Hrvatske održanom u Rijeci. Osječke atletičarke i atletičari osvojili su ukupno 9 medalja, i to 3 zlatne, 2 srebrne te 4 brončane. 2 naslova državnih prvaka osvojena su u skoku s motkom, jer kod juniora je slavio Sven Sala iz preskočenih 4.50, a kod juniorki Nikolina Užnik s preskočenih 3.30. Treće osječko zlato u Rijeci osvojeno u muškoj štafeti 4x100 metara, u čijem sastavu su bili Luka Jakobović, Franko Salaj, Dominik Škorjanc i Arijan Geto. Izvan konkurencije na riječkom je prvenstvu u skoku s motkom nastupio i Dario Prekal, te s preskočenih 5.31 za 1 cm popravio svoj osobni rekord. U subotu nas očekuje sunčano, vrlo toplo i vruće vrijeme. Na vedrom nebu tek će se povremeno pojaviti poneki oblačak, uglavnom u unutrašnjosti zemlje. U kopnenoj će Hrvatskoj biti slabog, samo ponegdje i umjerenog sjevernog i sjeveroistočnog vjetra. Jutarnje temperature zraka u unutrašnjosti od 12 do 16, a najviše dnevne između 25 i 30 Celzijevih. Pratili ste informativne minute u programu Osječke televizije. Pozdrav do sutra!